Bogati program događanja već od ove subote povodom 20. rođendana grada. Trg doktora Franje Tuđmana dobiva novi izgled. Livada u središtu postaje multifunkcionalan prostor. Započela 40. Samoborska glazbena jesen. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Izložbe, koncerti, sajmovi i sportski turniri samo su dio programa koji je predstavljen za nadolazeće dane grada. Počevši od ove subote pa sve do 18. listopada, građane i ove godine očekuju brojne manifestacije namijenjene svim uzrastima. Raskošne balske haljine i odore kao doba bana Jelačića. Sve to kao najava dana Jelačića, koji se u Zaprešiću tradicionalno održavaju u listopadu u vrijeme obljetnice rođenja bana Jelačića. Tka nosi krinoline i odore, izrađene po uzoru na polovicu 19. stoljeća. Trudimo se biti što autentičniji, poštivamo kulturu življenja, znači tog vremena, tako da moramo izuzetno paziti na vrstu odjeće, odnosno način i prigodu za koju se odjevamo. Kajkavske večeri, izložbe, koncerti, kudova i različita sportska natjecanja samo su neka od događanja koja će se u listopadu održati u Zaprešiću. Sve će biti još svečanije jer grad ove godine slavi 20. rođendan. Različita vrsta događanja za ovu 20. obljetnicu, na koje jasno sugeriram i aludiram na naš gospodarski sajam kao naš odraz današnje gospodarske situacije kako u gradu, tako i šire. U sjednicu gradskog vijeća pozivam i na sve kulturne, sportske i ine manifestacije koje se u mjesecu listopadu, a povodom 20. obljetnice i rođenja hrvatskog bana Josipa Jelačića, to je 16.10. održavaju ovdje u našem, usuđujem se reći, lijepom Zaprešiću. Predstavljanje Dana grada uveličao i umjetnik Milivoj Svoboda izložbom dijela iz svog bogatog opusa. Ovo je dio jedne velike izložbe koja je bila u Zaprešiću, u Matiji Skurijenom. To je naš tamo naivac. I početkom, to je bilo početkom ove godine. I gospođa iz turističke zajednice odmah je rekla: a vi ćete sigurno ovo izlažati na županijskoj izložbi. I evo, sad sam tu. Posjetitelji su već u mnoštvu manifestacija pronašli nešto za sebe. Obavezno, jer svake godine me pozovu moji dragi prijatelji iz Planinarskog društva Zaprešić i odazivam se njihovim akcijama. Tako da evo, već sam našao da ću sudjelovati pri ovom svjetskom danu pješačenja. Mislim da je 18.10. na šetnji oko Zaprešića i Zaprešićkom šumom. Bogati program povodom Dana grada Zaprešića započinje 3. a traje sve do 18. listopada. Već duže vrijeme planira se uređenje trga doktora Franje Tuđmana. Ti planovi, čini se, uskoro bi mogli biti i realizirani. Grad je napravio idejni projekt budućeg izgleda trga, a radovi bi, predviđa gradonačelnik Turk, mogli započeti već u idućoj godini. Zapuštena livada nasred trga doktora Franje Tuđmana uskoro će dobiti potpuno novi izgled i funkciju. Prema idejnom projektu, trg će biti podijeljen u više cjelina, a na njemu će se naći i prostor za rekreaciju, pozornica za manifestacije, zeleni park, šetnica, promenada i velika protočna fontana. Na tom prostoru razmišljamo kao jednom sadržaju koji je istovremeno i za naše školarce koji su u srednjoj školi, za sve građane koji tamo žive, zapravo gdje možemo popiti kavicu, gdje možemo imati neku lijepu manifestaciju i zapravo da jednom naselju dajemo dojam grada sa svojim velikim i lijepim trgom. Uređenje trga podržavaju i građani koji smatraju da naselje Sjever zaslužuje lijep središnji prostor. Pa krajnje vrijeme da ga se do kraja uredi, kultivira. Super ideja, znači da se ulaže i stvarno dobro za Zaprešić, mislim da će to biti ok, lijepo. Projekt predviđa i uređenje raskrižja u blizini trga. Tamošnji semafori će biti uklonjeni u korist rotora. Zaprešić će, tvrdi Turk, ovim projektom dobiti još jedan prostor za manifestacije i opuštanje kakav je i trg Ivana Pavla II. Vjerujemo da ćemo proći kroz 2016. i 2017. uspjeti ga i napraviti. Time zaokružujemo jednim dijelom to novo naselje kako bi na taj način uz naš centralni trg Ivana Pavla imali još jedan reprezentativni prostor
koji će služiti svim njegovim stanovnicima od onih najmlađih pa do nas starijih. Nakon idejnog projekta slijedi još puno posla do realizacije, no ako sve pođe po planu, zapuštena livada bi mogla dobiti potpuno novi izgled već u 2017. godini. Više o uređenju Trga doktora Franje Tuđmana pogledajte u novom infopunktu sutra u 17.10. Nastavlja se štrajk u osnovnim i srednjim školama. Nakon jučerašnjeg propalog sastanka sindikata i vlade, dogovor još nije na vidiku. Vlada ne pristaje na zahtjeve za većom plaćom, a sindikalci najavljuju da od štrajka neće odustati. Štrajk se nastavlja i u Zaprešićkoj školi Ljudevita Gaja i srednjoj školi Ban Josip Jelačić, no neovisno o tome, djeca će u školama i dalje biti zbrinuta. Samobor je ovih dana ponovno u znaku glazbe. Samoborska glazbe na jesen doživjela je svoj 40. rođendan i ove je godine ispunjena bogatim programom koji nastavlja oduševljavati publiku. Franjevačku su crkvu u Samoboru na jednu kišnu večer ispunili zvuci Beethovena i Joaquina Rodriga. Naime, otvorena je 40. samoborska glazbena jesen uz pomoć maestra Vladimira Krančevića, Simfonijskog orkestra HRT-a i 4 solista, ranijih pobjednika međunarodnog natjecanja mladih glazbenika Ferdo Livadić. Publiku su oduševljavali Petric Čeku, Petra Kušan, Dunja Bontek i Javor Bračić, pijanist koji je nakon 12 godina ponovno zasvirao u Samoboru. Večeras je bila jako lijepa atmosfera, vrlo inspirativna, osobito zato što sam se evo, nakon 12 godina opet vratio u Samobor i ovdje nastupio kao što i tada sam zapravo na natjecanju Ferdo Livadić osvojio nagradu koja me i dovela do ovog koncerta. Tako da je stvarno bio jako, jako lijep osjećaj i bila je puna kuća i stvarno su svi bili jako nadahnuti. Kuća je uistinu bila puna. Čak niti kiša nije uspjela spečiti publiku da dođe uživati u koncertu. Ovaj jubilarna 40. naša divna samoborska glazbena jesen, ja mislim da smo svi maksimalno uživali. Bilo je sjajno, Petric Čeku je apsolutni događaj. To mi se dopalo najviše. Mogu reći da je ovaj koncert bio impresivan, profesionalno odrađen i izazvao je puno emocija u mene osobno, mislim i u svih slušatelja, tako da je ovo jedna isto vrlo kvalitetna priredba. Samoborska glazbena jesen ove godine slavi jubilej, čak 40 godina postojanja. To je jedna tradicija, to je jedan niz slijed događanja koji je već postavio duboke korijene ne samo u gradu Samoboru, nego i puno, puno šire. Do 9. listopada publika će moći uživati u nastupima pobjednika međunarodnog natjecanja mladih glazbenika Ferdo Livadić, The Ink Experimenta, Komornog udačnog orkestra Slovenske filharmonije i mnogih drugih. U gradu Zaprešiću je u prošloj godini počinjeno najmanje imovinskih kaznenih djela u županiji. Laskavi podatak je rezultat istraživanja časopisa Zaštita i Ekonomskog instituta u Zagrebu. Istraživanje je provedeno 6. godinu zaredom, a cilj mu je istražiti sigurnost gradova s više od 20.000 stanovnika. Tako se na ljestvici najsigurnijih gradova Zaprešić našao na 16. mjestu u Hrvatskoj, a po pitanju zlouporabe droga na 14. A policija je tijekom jučerašnjeg dana zabilježila jednu prometnu nesreću i jednu provalu. Više u izvješću. Dana 28. rujna dogodila se jedna prometna nesreća sa materijalnom štetom u mjestu Hrastina, ulici Ante Kovačića kod broja 43. A od kaznenih djela bilježimo provalu u kuću koja se dogodila u mjestu Ivanec Bistranski, Stupička ulica 157. Od strane policijskih službenika, kriminalističke policije izvršen je očevid. I to bi bilo sve o događaju tijekom protekla 24 sata. U četvrtak se u prostorima Matice Hrvatske otvara izložba Slavka i Zvonka Bratića. Zaprešićki umjetnici izložit će svoje slike i skulpture, a program počinje kraćom dramskom izvedbom u 19 sati.
Ovime smo stigli do kraja vijesti. Budite ponovno s nama u 21.30, a do tad lijep pozdrav!